Pa predstavio sam rad koji se zove CMYK. CMYK je zapravo cijan, magenta, yellow i K, koje se zapravo koristi za tiskanje novina, plakata i svega, i to je suptraktivno miješanje pomoću kojeg miješamo žutu, magentu i plavu i dobivamo tamnu boju. I ja sam napravio stop animaciju koja se nalazi u ateljevu na zidu u pokretima, ova iza. I uz to sam izveo intervenciju u galeriji sa tim bojama i na njih sam stavio fragmente sekvence videa na tu intervenciju. I zbog toga možemo usporediti kako CMYK djeluje kroz RGB, kroz print i uživo na svjetlosti. Lava smo odabrali zato što je perspektivan mladi umjetnik, veoma suvremen u svojem likovnom izričaju i slikarstvu, kojeg smo željeli prezentirati svim našim sugrađanima i posjetiteljima galerije. To je zapravo čisti eksperiment, pa ajmo reći znanstveno, ulazi malo u znanstveno polje da vidimo kako djeluje zapravo poimanje boje kroz različite medije. Tako da zapravo kroz recimo neko slikarstvo intermedijski se ulazi u proučavanje kako će dobiti se rezultat ostatka. Tako da ima tu neku više istraživačku notu nego neku angažiranu poruku. Ova izložba ima i edukativnu notu. Danas naravno komuniciramo najviše pretežnim bojama i slikom, tako da posjetitelji galerije mogu iz prve ruke vidjeti osnovne boje, njihovo miješanje i nastajanje u stvarnom prostoru.